Sad na branik i stvarno ovdje. Ne malo i druge strane od Stvarno ovdje. I ti vješte, ali će ga ne skući. Da ovako vidiš, povučeš to drugo. Sve jednom nekad. Sad ovdje. Da provuci ono, znaš, duplo. Čuo? Kako ići? Evo ovako vidiš gore. Ovako duplo i samo kroz jedno. Siva su. Evo vidiš. Daj još